Evo, pozdravljam sve ispred Hrvatskog olimpijskog odbora, predsjednika Zlatka Mateše i cijele Hrvatske olimpijske obitelji. Drago nam je da je ovako veliki broj sportaša, mladih sportaša došao u Osijek. Jednako tako nam je drago da su zadovoljni sa smještajem, prehranom, prevozom, organizacijom, svime što je Osijek tu pokazao još jednom veliko srce, domaćinstvo i sve ono što Osijek zna i daje sportu. Mi smo sretni jer su svi sudionici zadovoljni, djeca su ovdje prvenstveno prioritet kao mladi sportaši, a to je ono što i mi u svojim razvojnim programima tretiramo kao prioritet i mi ćemo nastojati evo još ova 2 dana biti odlični domaćini kao što smo to bili ovih par dana. Velika zahvala gradu Osijeku, organizatorima, klubu, svima onima koji su sudjelovali u ovoj fantastičnoj organizaciji jer smo pokazali Europi da smo sjajni organizatori, a Osijek se pokazao još jednom u jednom prekrasnom svijetu. Hvala lijepo.